Za radionice tradicionalne glazbe koje provodi udruga Zagorje moje, pokazan je velik interes prošle godine, stoga će ove održati 4 radionice za osnovnoškolce s kojima se započelo u Brestovcu Orehovičkom u općini Bedekovčina. Mi smo prema tome dogovorili da ne idemo sa nekim jačim programom, ne znam jačim, kaj znači jačim, da ne vučemo nešto posebno iz povijesti, nego jednostavno da djeci prikažemo onak laganije tu našu priču, zapravo kako doživljavamo, kako smo mi doživljavali i jednostavno kaj smo mi naučili od naših starih, bi se reklo, djedova, tu tradiciju valcera i polke u Zagorju, u našem kraju. Ova vrsta glazbe potječe iz Austrije te južnih dijelova Švicarske i Njemačke. I to je taj jedno geografsko područje koje je i prije i sada obuhvaća taj glazbeni izričaj. Mi to zajedno sa nekoliko partnera pokušavamo napraviti da ta glazba doživi jedan uzlazni trend. Zaključili smo temeljem nekih analiza da ta glazba ima jedan malo silazni trend, jer mislim da ju je javni prostor malo, reklo bi se, zapustio, ali mislim da uz partnerstvo sa jedinicama lokalne samouprave, sa odgojno-obrazovnim institucijama, sa medijima, što su jedni od bitnih činitelja ovog projekta, i nas kao inicijatore, možemo to postići, reklo bi se, na jedne kratke i na duge staze. Na kratke staze da pokažemo kako ta glazba u praksi izgleda, a dugoročno putem pedagoških odgojnih mjera u odgojno-obrazovnim institucijama, da učenici na neki način budu odgajani za tu i takvu vrstu, ne samo glazbe, nego za taj kulturološki izričaj Zagorja koji je dio Europe. U Bedekovčanskom kraju takozvana Oberkrajner muzika ima veliku tradiciju, jer se od 1968. održava festival Igrajte na mužikaši, a prošle godine započet je jedan novi koji se održava na sam uskrsni ponedjeljak. Riječ je o Igrajte na mužikaši na suho, kak je to negdje bilo tu u našem dijelu Zagorja, zapravo mogu reći i širom Zagorja. Vezan je uz manifestaciju Markova na Strugači. Prilika je to da dan posle Uskrsa, kad su ljudi na neki način željni izaći na friški zrak, ali isto tako podružiti se s prijateljima, živjeti u skladu s prirodom i osjetiti onaj duh koji nas se stoljećima okupljao. Najbolje je to napraviti na Strugači uz, evo ga, naše mlade mužikaše koji čuvaju tu tradiciju naše mužike, znači i onih limenih instrumenata, i harmonike, i violine, i normalno, evo, da čuvamo tu tradiciju, da se ne zaboravi ono što je 50 nešto godina stvarano u ovim krajevima. Zanimanje za susret mužikaša na suho i radionice tradicionalne glazbe po školama garancija su da će ovakva vrsta glazbe zauvijek ostati dio kulturnog identiteta Hrvatskog Zagorja.